Brodsko-posavska županija ove godine sudjelovala je prvi puta u izdanju publikacije naziva Croatia Exclusive. Radi se o časopisu koji se tiska isključivo na engleskom jeziku, a osim u tiskanom izdanju može ga se pronaći na CD-u. U gospodarskoj komori naglašavaju kako im je publikacija vrlo zanimljiva jer je usmjerena isključivo i ciljana na strana tržišta. Za vanjske poslovne partnere, a izuzetno je kvalitetno priređena jer daje presjek pravne regulative poslovanja u Republici Hrvatskoj i sve osnovne informacije potrebne poslovnim ljudima iz inozemstva koji su zainteresirani kako za poslovanje u Hrvatskoj, tako i za poslovanje sa hrvatskim tvrtkama. Samu težinu časopisu daju i uglednici koji su napisali predgovor za ovo izdanje. To su predsjednik Republike Hrvatske dr. Ivo Josipović, premijer Zoran Milanović i predsjednik Hrvatske gospodarske komore Nadan Vidošević. Uz Brodsko-posavsku svoje gospodarske i turističke potencijale predstavili su Sisačko-moslavačka županija i grad Zagreb. Nakon izdanja časopis je darivan i svim uzvanicima i gostima na svečanosti obilježavanja prijema Republike Hrvatske u članstvo Europske unije. Istaknuta je, dana je zapravo sa strane županijske komore, dana je struktura gospodarstva, istaknute su tvrtke koje najviše su prisutne na vanjskim tržištima, istaknuti su isto tako mogućnosti ulaganja, znači poslovne zone od industrijskog parka Nove Gradiške do slobodne zone Đuro Đaković, Slavonski Brod, do mogućnosti ulaganja u područje Luke Slavonski Brod, odnosno Lučke uprave Slavonski Brod. Istaknute su razvojne agencije koje isto tako su dio poduzetničke infrastrukture koje jako puno mogu pomoći stranim potencijalnim ulagačima i stranim partnerima. Uz one gospodarske, Brodsko-posavska županija predstavila i turističke potencijale. Uz Županijsku komoru Slavonski Brod u izradi su sudjelovali Brodsko-posavska županija te Županijska turistička zajednica.